Pravo stanje poduzetništva i poduzetničkih sloboda u Hrvatskoj, nažalost, najbolje se vidi u drvoprerađivačkom sektoru. Kad imate u prostoru ravnicu, živite od te plodne ravnice. Kad imate more, živite od mora. Ali kad u prostoru imate šumu, ne daju vam da živite od tih šuma. Drvoprerađivački sektor preuzela je partitokracija koja posluje po principu nahrani podobne, a izgladni nepodobne, odnosno sve ostale. Nikada se više šuma u Hrvatskoj nije sjeklo, osobito ilegalno, a nikada nije bilo teže doći do sirovine. Umjesto da se razvija poduzetništvo, prerada i dizajn, cilj je izvoziti golu sirovinu. Možete kao poduzetnik imati ugovor o otkupu sirovine, ali ne znači da ćete ju doista i dobiti. Možete tužiti, ali dok se okonča sud, vas više neće biti, jer bez drva jednostavno ne možete poslovati. Ovakvom skandaloznom politikom uništava se tržišno natjecanje, guše se poduzetničke slobode i ono najvažnije, umjesto održivog gospodarenja šumama, imamo devastaciju života, devastaciju ruralnog prostora, devastaciju biljnog, životinjskog, gospodarskog, na kraju krajeva i ljudskog života.